Dok bi se u našem zdravstvu kolovoz mogao nazvati mjesecom pregovaranja, u Britaniji se kolokvijalno naziva početkom sezone smrti. 7.000 mladih liječnika bačeno je u vatru i moraju se snaći kako znaju i umiju. Andrea Šep pokušala je provjeriti kako se na početku karijere snalaze naši mladi liječnici. Nebrojeni telefonski pozivi, sati razgovora. Rezultat 0. U Hrvatskoj nema tako hrabrog liječnika početnika ili pacijenta koji bi stao pred kameru i prenio vlastito iskustvo. Zato citat liječnice početnice iz Londona. Prvi dan na poslu nisam mogla pacijentu izvaditi krv. Jednostavno nisam mogla pogoditi venu. Ja sam još dobro. Većine u suzama, tresu se od užasa. Zbog 7.000 početnika poput Elve koje se početkom kolovoza u Velikoj Britaniji baca u vatru, smrtnost se samo u tome mjesecu poveća za 12%. Mi imamo s time problema, imamo takvih pritužbi. To su onda bile i neke vrlo ozbiljne pritužbe. Ali nisu statistički potkrepljene kao u Velikoj Britaniji. Kod nas se statistika o smrtnosti, primjerice u vrijeme noćnih dežurstava, blagdanima i nedjeljom ne vodi. Iako je javna tajna da je ona veća jer se mladi kadar navodno ne usudi probuditi starijeg doktora. Kao mehanizam zaštite hrvatskog pacijenta navode se zakoni o zaštiti njegovih prava i uz liječnika početnika obvezni mentor. Nažalost, evo, vjerovatno i zbog manjih plaća oni se počesto i odmaknu od takvog dijela rada. Da mentori nisu uvijek ondje gdje bi trebali biti nastavlja pokazuju sudske tužbe. A dok mladi liječnici u strahu za posao, a pacijenti u strahu za uslugu šute, iskusni profesori uvjeravaju da je, a kako drukčije, nego sve u najboljem redu. Postoje iznimke, uvijek postoje nekakve iznimke, ali u pravilu ne. Ja sam godinama dežurao i uvijek sam volio da me zovu, da se ne bi nešto dogodilo, jer sam i ja kao naslužba odgovoran za... Kako je to na hitnom primu u bolnicama ili drugdje, u Zagrebačkoj hitnoj pomoći ne žele govoriti. Kod njih, kažu, mladi liječnici prolaze konkretnu edukaciju prije nego li se nađu u vozilu hitne pomoći, a ondje ostaju sami. On pored sebe nema mentora, ali ima u svakom trenutku, kada je on samostalan na kolima, ima u svakom trenutku mogućnost putem telefona konzultirati voditelja operativne smjene. Samo je pitanje ima li za telefoniranje uvijek vremena, ako se zna da su u reanimaciji pacijenta često presudne sekunde.